da joj kažem da je dio mene, dio mene i predaka mojih, da joj kažem da i nema riječi. Zemljo mila, koliko te volim, da joj kažem da i nema riječi. Zemljo mila, koliko te volim. Od rujna emisiju Osječke televizije Barenjska kronika gledajte u novom terminu, petkom od 16 sati.